Dodir je prvo sredstvo komunikacije roditelja i djeteta, te ima neupitnu važnost za njegov normalan razvoj. Kako pomoću masaže na najbolji način iskoristiti blagodati dodira, pogledajte u nastavku. Masaža djeteta je vrlo korisna jedna procedura, u stvari nadopuna svakodnevnih aktivnosti sa djetetom, jer je to u stvari jedna komunikacija. Masaža je nadopuna i u stvari njega dodirom. Ona je jedna način pristupa i komunikacije koja je vrlo korisna za roditelje i za dijete, zato što ih međusobno još više povezuje, jer uživaju i roditelji i dijete. Masaža je u stvari njega dodirom. Ona spada u dnevnu rutinu rada sa djetetom, znači kroz svakodnevni handling što roditelje rade, provode i masažu u prikladno vrijeme, najbolje za dijete. Masažu provode roditelji, znači svi koji se bave njegom djeteta, koji su u kontaktu sa djetetom, oni koji prislače dijete, koji ga njeguju, oni mogu provoditi masažu. Klasično milovanje, mogli bi reći da je nešto instinktivno što roditelji provode, ne moraju ništa niti znati, niti podučavati, jednostavno spontano dodiruju svoje dijete, žele mu pomoći dodirom, laganim taškanjem, a samo masaža kada upoznaju principe što je dobro za dijete, kada se ohrabre i u stanju su ponoviti određene stvari, znajući šta je dobro za dijete, koliki pritisak, kolika doza dodira je dobra za dijete, tu su male razlike. Masaža je vrlo korisna za dijete. Mišići se opuštaju, stežu, znači poboljšava se cirkulacija, emocionalno se dijete mijenja, taj kontakt emocionalni i socijalizacija se poboljšavaju, znači djeluje na imunološki sustav, smanjuje kolike kod djeteta, tako da je uvijek dobro došla. Masaža je namijenjena svoj djeci. Znači, ono što je bitno, postoje razlike kod novorođenčeta, znači doza dodira koja se primjenjuje. Razlika je kod djece koja su veća, znači mogu se lagani pritisci, vrlo nježni, dozirani koristiti, ali ono što je bitno, to su individualne karakteristike djece i roditelj će prepoznati šta dijete voli, šta mu smeta i tomu se prilagođavati. Znači, ni u kom slučaju ne može se usporediti sa masažom koja se radi kod odraslih. Masaža je veoma korisna zbog toga što dijete gradi svoju tjelesnu šemu, osjećaj svojega tijela, spoznaje bolje svoje tijelo, jer je koža jedan veliki organ koji nas štiti, a ujedno je i komunikacija. On je bogat taktilnim sustavom, znači tu je taktilni sustav i dodir majka senzornog sustava koja je kod djeteta bitna. Roditelji su veoma sretni kad vide da dijete uživa. Ta emocionalna povezanost je još jača, još dublja. Ona ispunjava i dijete i roditelje. Jednostavno, dobro je naučiti da bude u isto vrijeme, da svakodnevno provode roditelj. Jednostavno, dijete će čekati taj ritual, a i roditelji će se veseliti u jednom ugodnom ambijentu gdje će biti obostrano zadovoljstvo i za roditelje, a tako i za dijete. Bitno je pripremiti prostor u kojem se provodi masaža bebe, znači da bude ugodan ambijent, da nema zvukova telefona, da bude lijepa muzika, da bude topla, da naše ruke budu ugodne, da budu prikladne temperature koja neće ometati i naljutiti još dijete. Znači, ambijent mora biti topal, prostorija i podloga na kojoj se radi beba mora biti ugodna.